Jednoga dana čovjek je došao k caru i car mu je rekao: idi mi po jednu vranu. I čovjek je išao i trebao je ići sa brodom. I čovjek je ugledao Slavuja koji je pjevušao i upitao ga: možda znaš gdje je vrana? I Slavuj mu je rekao: da, znam, slijedi me. I čovjek ga je slijedio i Slavuj mu je rekao: sjedni na ovoga konja, bit će ti lakše. I sjeo je na konja i jahao ga i došli su do vrane i dok je čovjek rekao vrani: oprosti vrano, ali car te treba. I onda je uzeo vranu u laviće i odnesao ju k caru. I car je rekao: daj mi tu vranu. I bacio ju je u nekakvu zdjelu veliku. I dok je čovjek išao, kralj mu je naredio da treba ići po djevojku da mu nešto ispriča. I čovjek je počeo krenuti. Vidio je djevojku i rekao je: sjedni na ovog konja, bit će ti lakše, bit će ti lakše. I udarili su ga bičem i konj je počeo krenuti hodati. Konj je nosio djevojčicu do broda i sjela je na brod sa čovjekom i krenuli su do dvorca. I car